Nakon prve utakmice protiv Austrije bili smo svjesni da nismo odigrali onako kako znamo i možemo. Protiv Njemačke možemo biti zadovoljni ne samo zbog ta tri boda i da smo se plasirali dalje, nego stvarno zbog odlične utakmice. Pa evo, ja se slažem svemu što je Dario rekao i vjerojatno se svi u Hrvatskoj slažu da smo nadigrali Njemačku, da su oni u stvari dobro prošli i sigurno treba nastaviti u tom smjeru i mogu reći da je dobro da smo izbjegli dalje Portugal, jer bila bi šteta da Ronaldo ispadne odmah u četvrtfinalu. Pa mislim da je logično takvo razmišljanje. Puno važno je na njih utakmica ta četvrtfinala. Kvalificirali smo se, sigurni smo prvi u skupini, ali mislim da i Poljake ozbiljno shvaćamo i mislim da ćemo tu ići na pobjedu. Ako bude igro, mislim da će opet da sigurno 120%, jer dobiti utakmicu na Europskom prvenstvu uvijek je motiv. Pa ja isto se slažem, najbitnije je, mislim, ovo što smo napravili je super i protiv Poljske isto, kogod bude da igrao, ićemo na pobjedu, ja sam uvjeren da ćemo i pobijediti, a sigurno da je bitnije ono što slijedi poslije, a to je četvrtfinale i onda dalje. Tako da je logično bi bilo da se neki igrači odmore i sačuvaju od kartona, a ko će to biti, koliko, to je pitanje za izbornika. Pa je istina. Bila su, ne znam, dva jedanaesterca koja stvarno po mom mišljenju nisu bila, vjerojatno su suci dobili takve naputke, to je taj kriterij sad i moramo se paziti stvarno toga. Pa ja isto se mogu složiti, mislim da su malo pretjerali sa tom zaštitom napadača, mislim da svaki je postao kontakt penal. Tako da se može očekivati još više tih penala, a mislim da nije baš to u redu. Treba ostaviti ipak malo i prostora za neki kontakt, duel, pogotovo u 16 metara, jer je penal stvarno, kako se kaže, najstroža kazna i ne bi se trebalo suditi radi tako nekih manjih povlačenja i to. Ako sad neko već nekoga je hrvački srušio i to da, ali ovako nešto malo potezanja, potežu i napadači i obrambeni, ali napadač izgleda uvijek bolje zaštićen. Pa ne znam, po meni i prije početka eura Portugalci i Španjolci su bili moji neki favoriti. To su dokazali nakon ovih prvih utakmica. A što se tiče četvrtfinala, ja bi Češku. Pa evo, ja mogu reći za mene Nizozemska, ja mislim da je ipak ta gore razlika od 7-1 da govori samo za sebe i Portugal, Španjolska i Hrvatska. I što se tiče četvrtfinala, ja bi isto Češku.